kako danas stvari izgleda i koliko nevjerojatnom brzinom ti alati uče, to će sigurno biti jedan najveći dio proizvodnje zapravo u kreativnoj industriji će se raditi mašinski. Međutim, najbolje stvari i zapravo ja mislim da ona neka prosječna kreativnost koja je popunjavala rupe će zapravo biti zamijenjena sa umjetnom inteligencijom. Međutim, ni ljudi nisu svi jednako kreativni. Ja mislim da zapravo vrhunske ideje će i dalje dolaziti od ljudi, samo će dolaziti puno brže, puno lakše, sa puno više inspiracije nego što je to dolazilo do sada.